Dubrovački slikar, kapetan Stjepko Mamić na poziv organizatora Global Art Agency izlagao je na Oxford International Art Fair, koji je održan od 6. do 8. veljače u Oxfordu. U glavnoj prostoriji muzejskog prostora, u jednoj glavne zgrade u povijesnom sveučilišnom gradu Oxfordu, Mamić je izložio ukupno 10 slika, od kojih je ponovno najveću pažnju brojnih posjetitelja izložbe, ali i drugih umjetnika, izazvala slika iz serije Mreža Net. Zahvaljujući glasovima publike, Stjepko Mamić uvršten je među prvih 10 od 130 umjetnika koliko ih je iz cijelog svijeta izlagalo na izložbi. Mamić je bio jedini umjetnik iz Hrvatske.